82 poginula pripadnika, ono je s čime počinje svako ovakvo okupljanje branitelja. Sjećanje na one koji su dali najveću žrtvu. Treća bojna 3. gardijske brigade, Brođani okupljeni pod legendarnim imenom Kobre, zasigurno su među postrojbama koji su ratu dali upravo to, najveću žrtvu. Znači oko 80 mrtvi, jako puno ranjeni, više da se ne broji i stvarno smo i zaslužili, a evo i dočekali smo da se okupimo nakon 20 godina radi polaganja vijenaca, prvenstveno znači kao spomen na naše poginule branitelje iz treće bojne, a iz cijele 3. gardijske brigade, jer Slavonski Brod nije napunio samo treću bojnu, nego i druge postrojbe 3. gardijske brigade, 5. gardijske brigade, jedinice za posebnu namjenu. 20 godina nakon okupljanja ponovno su u velikom broju skupa, okupljeni oko krovne udruge cijele brigade, a potom i oko Brodskog ogranka. Ovo je tek početak ovakvih druženja koje nam uvelike nedostaje. Iz više razloga. Da se možemo prije svega pokloniti, pozdraviti naše poginule suborce, njihove roditelje i rodbinu koji dan danas nose teško breme koje ne jenjava i ne smijemo izgubiti sjećanje na njih. Udruga veterana je poštivanje ratnog djelovanja ove naše bojne i poštivanje odore i spomen na naše poginule. Na prvo organizirano okupljanje i obilježavanje rado su se odazvali i zapovjednici. Među njima jedan od zapovjednika brigade, general Josip Zvirotić. Rat je grozan i svi ga nastoje zaboraviti. Neki vrlo uspješno, neki teže, a oni koji su izgubili svoje najmilije, oni nikada. Ali ne mora se o ratu uvijek i samo govoriti sa aspekta stradanja, pogibije. Može se o ratu govoriti kao trenutku kada postoje ljudi koji pokažu najbolje ljudsko, koji ne posustanu u teškom. Znači, legendarna brigada koja je sa svojim brojem poginulih i ozlijeđenih ranjenih pripadnika dokazala svoju vrijednost. Znači, to je direktno postrojba koja je aktivno sudjelovala u borbenim djelovanjima. Za prvi puta okupili su se u velikom broju, a dogodine nadaju se u još većem. Teška su vremena došla za braniteljsku populaciju, ističu organizatori. Nadaju se stoga da će, ali prvenstveno zbog sjećanja na poginule suborce, obilježavanje prijeći u tradiciju.